Izvješća su slična, ali ne i identična. Nesretnim Hrvatima je godina 2020. uz standardne diskriminacije, obespravljenost, jad i čemer donijela i nešto posve novo, pandemiju. Mjere za suzbijanje pandemije otvorile su prilike za nove podjele, diskriminaciju, kršenje osnovnih ljudskih prava. Uopće se nismo snašli, prepustili smo se struji i tek ćemo s većim vremenskim odmakom moći sagledati situaciju i zapitati se što je bilo s glavama. Primjer, pučka pravobraniteljica je zbog odluke o zabrani napuštanja mjesta prebivališta koja je bila na snazi od 23. ožujka do 11. svibnja prošle godine zaprimila više pritužbi građana. Donošenje odluka o odobravanju propusnica nije bilo ujednačeno pa su npr. u istoj prilici neki članovi kućanstva propusnice dobili dok su drugima odbijene bez obrazloženja. Lokalni stožer pučkoj pravobraniteljici niti nakon opetovanih požurnica nije dostavio obrazloženje svoje ovakve odluke, a problem je riješen tek ukidanjem propusnicama. Još jednom bravo za nas. Znači problem je riješen tek kad problema više nije bilo, a to mnoge institucije, osobe i zakone čini suvišnima. Možemo svi samo sjediti i čekati da prođe. Razlika između uputa, preporuka i zakonskih obaveza obrisala se po putu. Tek je koji tvrdoglavi građanin pisao pučkoj pravobraniteljici tražeći intervenciju i objašnjenje, ali vjerujemo da je evo do 2021. odustao i prihvatio novo normalno.